Dočekajte novu godinu sa provjerenom ekipom. MD Tim i velike folk zvijezde Zekija i Nihat Kantić-Šike. Gazi, ali pazi, znam da uzvratim. Opet si bila, svu noć si bila, negdje sa društvom svojim. Rueštat Arena, Herne, sala kapaciteta 400 mjesta, 14 dvokrevetnih soba, hrana iz restorana familije Kosić. Sve je to garant za vrhunski doček nove godine sa stilom. Treba mi još tako malo, pa da poludim. Kako starim, sve te više volim. Rezerviši svoje mjesto na vrijeme na oficijalnoj stranici MD Tima, mdteam.de. Dobrodošli! Dočekajte novu godinu sa provjerenom ekipom. MD Tim i velike folk zvijezde Zekija i Nihat Kantić-Šike.